U prvom bloku predavanja danas govorit ćemo o teoretskim okvirima, o tome zašto je bolja skrb nužna, odnosno kako koncipirati bolju skrb za trudnice i rodilje iz perspektive antropologije, feminizma i javne politike. Govornice su nam uvažene stručnjakinje iz svojih područja koje će nam sigurno prenijeti mnogo zanimljivih ideja i novih spoznaja. Pozivala bih našu prvu predavačicu Sandru Jambrec. Sandra je antropologinja, udana je i majka je djevojčice, trenutno prevodi, radi na osmišljavanju i pisanju projekta iz područja edukacija žena, trudnica i roditelja i provodi istraživanje na magistarske radove iz antropologije i anglistike. Sandra? Dobro jutro svima. Drago mi je da smo se okupili u ovolikom broju. Ja sam Sandra Jambrec i imam čast prva izlagati na ovoj konferenciji. U idućih 10-ak minuta ispričat ću vam ukratko kako se trudnoća i porod promatraju i istražuju u antropologiji. Da podsjetim one koje možda nisu sigurni, antropologija je najkraće rečeno znanost o čovjeku. Proučava različite aspekte čovjeka i njegove kulture, običaje, vjerovanja, rituale, način na koji je živio u prošlosti, varijacija od razine genetike do razine kulture, zatim njegov jezik. Dakle, drugim riječima, proučava kulturnu i biološku različitost ljudi koristeći holistički pristup. I upravo je zbog te svoje holističke perspektive antropologija jedinstvena i to je razlikuje od drugih društvenih i humanističkih znanosti. Kada govorimo o trudnoći i porodu, jasno je da su to biološki događaji, no to su jednako tako i kulturni događaji koji se u različitim kulturama različito vrednuju i ritualiziraju. To nas dovodi do antropološke poddiscipline koja se zove medicinska antropologija. Medicinsku antropologiju zanima uloga kulture u zdravstvenim sustavima i ona proučava načine poimanja zdravlja, bolesti i liječenja u različitim kulturama, odnosno proučava različite medicinske sustave. Pritom ih smatra sve jednako vrijednima, kao što i sve kulture smatra jednako vrijednima i ravnopravnima. Medicinska antropologija, dakle, medicinske sustave proučava kao kulturne konstrukte. Dakle, tako i zapadnu medicinu ili biomedicinu koja je za antropologe, iako dominira na globalnoj razini, proučava kao samo jednu u nizu medicina ili medicinskih sustava. Biomedicina je potakla proces koji se naziva medikalizacija, koji se odnosi na činjenicu da sve više aspekata svakodnevnog života biva promatrano kroz prizmu biomedicine. Dakle, nemedicinski problemi se definiraju i tretiraju kao medicinski u terminima bolesti i poremećaja. Porod je eklatantan primjer medikalizacije i to sigurna sam ne moram pojašnjavati. Poddisciplina medicinske antropologije koja se bavi istraživanjem porođajnih sustava u okviru bioloških, društvenih i kulturnih dimenzija poroda je antropologija trudnoće i poroda ili općenitija antropologija reprodukcije. Antropologiju poroda zanima širok raspon tema koji istražuje iz različitih teorijskih i metodoloških perspektiva. Dakle, zanimaju je teme u vezi trudnoće i poroda, dojenja, babinja, primaljstva, opstetricije, odnosno maternalne skrbi, teme kao što su sustavi maternalne skrbi, gubitak trudnoće i ploda, prenatalna dijagnostika, abortus, reproduktivne tehnologije i upotreba tehnologije tijekom trudnoće i poroda, medikalizacija i društvena kontrola nad trudnoćom i porodom, fenomen dule i tako dalje, da spomenem samo neke. Kada govorimo o antropološkim aspektima trudnoće i poroda, ima ih jako puno, pa ću spomenuti samo par. Možemo početi s evolucijskim i biološkim dimenzijama poroda. Dakle, samo ukratko. Biološki i taksonomski čovjek, Homo sapiens, je primat koji pripada rodu hominida i razredu sisavaca.
Tijekom evolucije došlo je do morfoloških i anatomskih promjena u zdjelici zbog prilagodbe na dvonožni hod. Zajedno sa povećanjem mozga te promjene dovele su do toga da je porod za ženu, ili možemo reći ženku Homo sapiensa, teži nego za naše evolucijske srodnike i rođake primate i ona teže može roditi sama. Dakle, javlja se potreba za asistencijom tijekom poroda, odnosno dolazi do društvenih i kulturnih intervencija u porodu. Tu prepoznajemo i početke primaljstva. Asistirani je porod, može se reći kulturna univerzalija, iako postoje iznimke. Endokrina aktivnost i mehanika poroda donekle su slične kod svih sisavaca. Dr. Michel Odan, kao što znate, govori o temeljnim potrebama rodilje, koje bi trebale biti ispunjene da porod teče lako i bez komplikacija. On to kontrastira s činjenicama kako porod doista izgleda u kulturama diljem svijeta, te ističe kako kulturni milje obično smeta fiziološkom porodu. Dakle, kulturni milje su kulturni utjecaji, rituali, od tradicionalnih vjerovanja i tabua u nekim nama dalekim kulturama do medicinskih postupaka moderne opstetricije. To nas dovodi do sociokulturnih aspekata trudnoće i poroda. Trudnoća i porod su očite životne prekretnice koje se u različitim kulturama obilježavaju pomoću posebnih rituala. U nekim kulturama žene su smatrane nečistima tijekom trudnoće i doslovno su izdvojene iz društva kroz različite oblike rituala. Ti su rituali u antropologiji poznati kao obredi prijelaza. Njihova je svrha priprema za novu društvenu ulogu, u ovom slučaju ulogu majke. U gotovo svim kulturama očekuje se drugačije ponašanje tijekom trudnoće, postoje jela koja se smiju jesti i pića koja se smiju piti, koja se ne smiju i okolina se često drugačije ponaša prema trudnici. Dakle, svima nam je jasno da imamo veću vjerojatnost da će nam se neko dići u tramvaju kada smo trudne nego kada nismo. Dakle, i u zapadnoj kulturi postoje rituali pomoću kojih se na simboličan način odigravaju vjerovanja koja su duboko ukorijenjena u kulturi. U zapadnoj kulturi oni su vidljivi kroz društveni tretman trudnoće i poroda ili primjerice kroz standardizirane protokole maternalne skrbi u okviru zdravstvenog sustava. Kao što je u nekoj nama dalekoj kulturi trudnica može biti izdvojena iz zajednice jer se smatra nečistom, i u našoj kulturi često žena može biti isključena iz zajednice. Primjerice propisuje se bolovanje i čuvanje trudnoće u slučaju komplikacija, a nekad kao što znamo i bez njih. A u slučaju ozbiljnih problema trudnica doslovno biva izdvojena iz zajednice i prebačena u bolnicu. Žene na zapadu primjerice odlučuju roditi kod kuće ili češće u bolnici ili se čak odlučuju na elektivni carski rez i to bez medicinskih indikacija. I antropolozi bi trebali poštivati te različite odabire žena i sustave znanja na temelju kojih donose takve odabire. Međutim, oni također propitkuju kulturno kondicioniranje u pozadini takvih odabira. Primjerice, utjecaj medija, iskustva žena u obitelji, prijateljica, sve to je kulturna prtljaga kojom su žene opterećene i prije i tijekom trudnoće i koja utječe na njihove odabire. U većini slučajeva u zapadnim industrializiranim društvima dominira biomedicinski model maternalne skrbi. On se temelji na filozofskoj ideji konceptualne podijeljenosti između duha i materije, odnosno uma i tijela. Ta ideja u filozofiji poznata kao kartezijanski dualizam. Radi se dakle o radikalno materijalističkom i mehanicističkom poimanju ljudskog tijela, odnosno tijelo kao stroj. I ta je ideja preteča konceptualizacije ljudskog organizma i u suvremenoj biomedicini, pa tako i opstetriciji.
Trudno tijelo stroje je konstantno u opasnosti da će se neki dio stroja pokvariti, te je zato porod potrebno nadzirati i poboljšati uz pomoć tehnologije i lijekova. U okviru biomedicinskog modela skrbi očekujemo da će se porod odvijati na određen način i na određenom mjestu u bolnici, u kojoj rodilja postaje bespomoćna pacijentica pod nadzorom bolničkog osoblja i prolazi kroz niz rituala za koje se očekuje bespogovorno prihvaćanje i suradnja. Ti rituali su način primitka u rodilište, odvajanje od pratnje, brijanje, klistiranje, rutinsko otvaranje venskog puta uvođenjem braunile, rađanje najčešće u ležećem položaju itd. Sve su to rituali čija se simbolička značenja mogu tumačiti i analizirati. Primjerice, ritualna svrha odvajanja rodilje od pratnje, brijanja i klistiranja snažna je poruka da rodilja pripada bolnici kao instituciji i da je privremeno u njezinom vlasništvu. Odnosno, rodilja je pacijentica koja mora surađivati tijekom poroda, ona je reducirana na tijelo koje leži u krevetu i koje treba pomoć da rodi. Ona nije žena koja sama rađa svoje dijete, ona je bezimeni objekt i opstetrički slučaj. Ona je zadak u predrađaoni, indukcija u boksu, sekcija u sobi broj 2. Porod je dakle u kontekstu zapadne kulture biomedicine i medikalizacije medicinski događaj kojem se gotovo uvijek pristupa kao potencijalno patološkom događaju. Gotovo je svaki porod potencijalno visoko rizičan, te nije rijetkost da tako potpomognu dostupnim medicinskim, tehnološkim i farmakološkim pomagalima normalan porod zdrave rodilje u konačnici i postane porod visokog rizika. Dakle, u kontekstu biomedicine porod se promatra kao fenomen koji pripada domeni autoriteta biomedicine, no danas sve veći broj žena porod doživljava kao biološki događaj koji pripada domeni rodilje i njenog ljudskog prava da sama odabere okolnosti svog poroda, ako se naravno radi o zdravoj rodilji i urednoj trudnoći, dakle da odabere mjesto gdje želi roditi, položaj u kojem želi roditi i osobe koje želi uz sebe. Uglavnom, cilj antropologije ne baviti se samo teorijskim promišljanjima, nego svojom holističkom perspektivom pridonijeti napretku društva nastojeći proširiti razumijevanje različitih problema. Medicinska antropologija je primjenjiva disciplina. Primjerice, medicinski antropolozi nerijetko rade kao kulturni posrednici i nastoje pronaći kulturno prihvatljiva rješenja za dobrobit određenih populacija. Primjerice, u programima i inicijativama organizacija koje žele poboljšati maternalnu skrb u sredinama gdje ona nije dostupna, antropolozi će trudit će se očuvati i osnažiti ulogu tradicionalne primalje, kao i u kulturama u kojima ih biomedicinski establishment pokušava maknuti i obezvrijediti. Ali danas nastojanja antropologa nisu ograničena samo na borbu za očuvanje tradicionalne primalje, nego općenito za očuvanje primaljske profesije koja gotovo svugdje u svijetu nailazi na probleme. Aktualni problemi u našem zdravstvu, kao što su obrazovanje primalja i njihova profesionalna samostalnost, moraju se riješiti što prije, ne samo zato što je to jedan od uvjeta da dođe do promjena koje želimo vidjeti, kao što su zakonski uređena dostupnost poroda kod kuće uz primalju, odnosno uspostavljanje primaljskog modela skrbi koji je prepoznat i priznat u okviru hrvatskog zdravstva, nego i zato što je primaljska profesija od kritične važnosti za poboljšanje maternalne skrbi u rodilištima. Želimo skrb koja poštuje rodiljino pravo na izbor u sociokulturnom miljeu u kojem živi. Nastojanjima u poboljšanju maternalne skrbi u Hrvatskoj antropologija može ponuditi biosociokulturni pristup analizi problematike
i svojom jedinstvenom perspektivom može doprinijeti poboljšanju maternalne skrbi smještanjem problema u širi sociokulturni kontekst. Antropolozi svojom jedinstvenom perspektivom mogu doprinijeti humanizaciji poroda pozivajući se na primjere dobre prakse drugih porođajnih sustava, zapadnih i drugih zemalja. Nadam se da ste u ovih 10-ak minuta čuli nešto zanimljivo i da se slažete sa mnom da je antropologija zanimljiva disciplina koja ima puno za ponuditi svojom osobitom perspektivom. Hvala vam na pažnji.